vašim ministrantima, molitvenim skupinama. Hvala svim dosadašnjim predsjednicima i članovima misijskih vijeća koji su odvajali svoje vrijeme za dobrobit ove misijske zajednice. Hvala i pripadnicima športskih, kulturnih, odgojnih, zavečanjih klubova i društava koji su se svojske trudili i podupirali rad ove misije. U ime poglavara Franine Kašteke i provincijske uprave pozdrav će nas sada provincijski povjerenik za inozemstvo Fra Ivan Prusina. Fra Ivane, izvolite. U ime Hrvatske katoličke misije iz Cinika iz koje dolazim i nekako taj osjećaj blizine i povezanosti, ali da ovo vrijeme koje je iza nas, znamo kako je bilo, zato zahvaljujem svoje sugrađe i pokornom Franki, a posebno na Branku i onda na koncu možemo se svi zajedno i radovati, jer kada se rezultati vide, a vide se, onda imamo razloga slaviti. U ime susjedne misije iz Njemačke još jednom čestitam, želeći Božji blagoslov. Mi smo duplo stariji, ne možemo reći toliko iskusniji, ali svakako ono što imamo dobro želimo i s vama podijeliti, odnosno biti dio jednog naroda ovdje u tuđini. Thank you.